Sinoć su u Rijeci u dvijema prometnim nesrećama poginula dva mladića, 20-godišnji putnik teretnog vozila i 21-godišnji pješak. Na Korzu obilježen dan borbe protiv raka dojke. I dalje otprilike preko 60 žena godišnje gubimo zbog tog karcinoma, a otprilike 200 žena godišnje oboli. Na Korzu održana humanitarna akcija Pun pijat za beskućnike. Uz kuhare se odazvali brojni građani. Pa znam koliko je u gradu Rijeci potrebno tih humanitarnih akcija. Ovo je jedna od akcija sigurno koja će pomoći našim beskućnicima. Košarkaški klub Kvarner u prvoj utakmici prve lige sutra na Kozali dočekuje Samobor. Sezona je duga, tako da to je to, ali plan je ulazak u Premier ligu. Sutra na Kvarneru djelomice sunčano, dnevna temperatura između 24 i 29 Celzijevi stupnjeva. Sinoć su u Rijeci u dvijema prometnim nesrećama poginula dva mladića. U prvoj nesreći smrtno je stradao 20-godišnji putnik u teretnom vozilu kojim je upravljao također 20-godišnji vozač. Nesreća se dogodila jučer oko 23 sata i 35 minuta, krećući se iz smjera naselja Grbci u smjeru Krnjeva te dolaskom do vijadukta autoceste A7, vozač nije prilagodio brzinu vozila pa izlaskom iz zavoja izgubio kontrolu nad vozilom i udario u potporni beton. Zid. Vozaču su dijagnosticirane teške tjelesne ozljede, dok je putnik uslijed zadobivenih ozljeda nešto iza ponoći preminuo. U drugoj nesreći jutros oko 2 sata i 20 minuta život je izgubio 21-godišnjak koji u Adamićevoj ulici u Rijeci prelazio cestu izvan obilježenog pješačkog prijelaza, te je na njega naletjelo osobno vozilo riječkih registracijskih oznaka kojim je upravljao 27-godišnji vozač. Od siline udarca pješak je oboren na kolniku, se čega je od zadobivenih ozljeda preminuo na mjestu događaja. Humanitarna akcija Dan ružičaste vrpce, čiji je cilj upozoriti na važnost ranog otkrivanja raka dojke, u Hrvatskoj se uvijek obilježava prve subote u listopadu. Obilježena je i na Korzu, gdje su se sa građanima družile članice Udruge Nada i Lige protiv raka. Pa mislim da s ovim akcijama jako puno žena potaknemo da ipak počnu brinuti o svom zdravlju i da krenu na preventivni pregled. Jer ipak vidješći nas koji smo to preboljeli, shvate da stvarno karcinom koji je nađen u samom začetku je stvarno i izliječeni karcinom. Barem nećemo reći možda 100%, ali ako možemo živjeti još puno godina, onda je to za mene izliječeni karcinom. Cijeli mjesec listopad posvećen je upravo borbi za zdrave dojke, odnosno prevenciji. Mi imamo ovdje edukacijske materijale gdje je slikovno nacrtano na koji način se svoje dojke pregledava svaka žena svaki mjesec. I na taj način se zaštite od karcinoma koji je najčešći karcinom u žena. Godišnje u Hrvatskoj od karcinoma dojke oboli od 2800 do 3000 žena. Mi, nažalost, u našoj županiji i dalje otprilike preko 60 žena godišnje gubimo zbog tog karcinoma, a otprilike 200 žena godišnje oboli. Na sreću, medicina je godinama izrazito napredovala, pogotovo kada je o onkologiji riječ. Ono što je bilo 2007. kad sam se ja liječila ili sad, to je zaista jako velika razlika. Počevši od puno boljih aparata, puno boljih lijekova, puno se brže dođe na pregled nego što se je nekad dolazilo. Prevencija, odnosno redoviti ultrazvučni pregled i mamografija, od iznimne su važnosti jer mogu spasiti život. I u sklopu programa se svake druge godine sve žene u dobi od 50 do 69 godina pozivaju na preventivnu mamografiju. Preventivnu, to znači da se pozivaju sve žene, znači bez simptoma, zbog toga da se, ako postoji bilo kakva promjena, ona otkrije u ranoj fazi kada je karcinom gotovo u potpunosti izlječiv. Današnjoj akciji doprinos su dali učenici medicinske škole u Rijeci. Mi prodajemo ruže za humanitarnu akciju protiv raka dojke. Svaka ruža je 2 eura uz dodatnu ružu se dobije letkić, tako da se informira što je to zapravo rak dojke, kako bi se trebao spriječiti. Podršku akciji pružio je i gradonačelnik Rijeke Marko Filipović.
društveno odgovorno ponašanje ukazuje na to da moramo pružiti podršku ovakvim akcijama, promoviranju javnog zdravlja, javnog zdravstva. I drago mi je evo da je veliki broj Riječanki i Riječana prepoznao ovu akciju, uključio se, a nadam se da će to rezultirati većim brojem preventivnih pregleda kako bi se spriječilo ono najgore. Sredstva koja budu prikupljena na Riječkom korzu na dane ružičaste vrpce bit će utrošena za nabavku 3 televizora za onkološku dnevnu bolnicu Riječkog KBC-a. Humanitarna akcija Pun Pijat ponovno je provedena i ove godine, gdje se korzom širio miris raznih delicija uoči Svjetskog dana beskućnika koji će se obilježiti 10. listopada. Akcija se pokazala kao pun pogodak u svakom pogledu, dakle od reakcije kuhara, sponzora i ono što je možda najbitnije od reakcije samih naših sugrađana koji su je prihvatili samo tako. Cilj akcije je prikupljanje sredstava poput hrane i higijenskih potrepština za korisnike prihvatilišta, ali i sve ostale beskućnike u Rijeci. Građani su se mogli uključiti kupnjom bona po cijeni od 5 eura. Za tih 5 eura možete dobiti obrok, dakle palenta uz te neke druge stvari, uz gulaše ili čobance. Imamo brodet, imamo dakle fažol na kaubojski fažol, imamo što još za vegetarijance, imamo odlične vege sendviče. A svako su jelo s ljubavlju i kapljicom dobrote pripremili poznati riječki kuhari. Puno ljudi, lijepo je vrijeme, evo mi kuhari smo se potrudili da to napravimo na vrijeme, jako već ranije bilo želje da bude gole, bar jednostavno moramo fizički to odradi, vjerujem da će biti dobro, ljudi će biti zadovoljni. Znam koliko je u gradu Rijeci potrebno tih humanitarnih akcija, ovo je jedna od akcija sigurno koja će pomoći našim beskućnicima. Od slatkih do slanih delicija posebno su se istakla i jela za vegetarijance. Pa evo, ovo su vege burgeri od tikvica sa karijem i hrpom začina s finim umakom i očekujem da se skupi dovoljno novaca da naši beskućnici ne budu gladni. Kao ovogodišnje pojačanje cijeloj akciji priključuju se i poznati kuhar Stevo Karapanđa. Ja sam sa kolegama radio jedan gulaš, možda malo specifičan za moj način. Ja bih rekao to je jedan bečki način, ja sam stavio unutra malo kimla, možda to ljudima nije ovdje navika da tako probaju, ali vidio sam da je dosta ukusan. Dobra atmosfera tako je odjekivala gradom, a svačije nepce bilo je zadovoljeno. Čuo sam preko radija da je ovdje ta humanitarna akcija za ove beskućnike i mi sjeo sam na motor i došao ovdje. Prošetio sam, zamirisao mi ovaj fažol, gulaš i ovo sve ovdje. Pa danas uzeli smo evo bilje gulaš, kaubajski gulaš ovaj. Pa ima tu raznih jela, zapravo došli smo s nakanom da pomognemo ovoj akciji. Vidim, ljudi se ipak u nekom broju kad je besplatno više pojave. Cilj je bio ispunjen, a to je bio izmamiti osmijehe na lice i pružiti ruku pomoći potrebitima. U ronilačkoj ekoakciji More spaja Porto Baroš s podmorja je izvađeno 20 kubika otpada. Akciju je provela udruga specijalne policije iz Domovinskog rata Ajkula. Možemo reći da je ovdje ukupno gotovo 50 ronioca, što evo možete sami vidjeti već rade ono što je cilj, a to je cilj očistiti ono sve što nije primjereno biti u moru. Vidjeli ste, ima tu guma, ima metala, evo upravo ovdje ljudi nose neke ograde. Tako da svega toga ima što čemu nije mjesto u hrvatskom Jadranu. Ovaj dio riječkog akvatorija do sada nikada nije bio čišćen. Rezultati na morskom dnu su zanimljivi, stvarno ima svega, reklo bi se od ikle do lokomotive. Trenutno izvlačimo te gume koje su neka služile kao bokobrani, ali ima tu još zanimljivih stvari od nekakvih shopping kolica, bicikla i ove druge stvari ćemo sačuvati. Ovaj dio nikad nije bio dozvoljen za građanstvo. Evo, dopred malo ovo je bila carinska zona i luka gospodarske namjene. Otkad je budući koncesionar preuzeo luku Porto Baroš sa ciljem izgradnje velike marine nautičkog turizma, pokrenute su određene aktivnosti. Do današnje akcije došlo je na inicijativu i pod pokroviteljstvom tvrtke Lursen. Znači, već duže vremena se priča o novoj marini u Porto Barošu i normalno jedna od akcija je da očistimo to podmorje koje se stvarno dugo nije čistilo.
zajedno sa pripadnicima iz udruge Ajkula, zajedno sa tvrtkom Naci Gitone koja je dobila koncesiju za buduću marinu. Ova ekoakcija, treća je i posljednja koju je ove godine u sklopu projekta More spaja provela udruga Ajkula. U organizaciji jedriličarskog kluba 3. maj u Rijeci održala se 9. po redu nautička regata za krstaše. Okupljamo jedriličare iz Rijeke i okolice, iz Kvarnera. Ove godine imamo 22 jedrilice prijavljene, što je jako lijepi broj. Nažalost, neće nas baš vrijeme poslužiti, ali nadamo se da će svejedno biti uspješno. Regata je startala u Riječkoj luci, odakle se jedrilo prema Kantridi pa nazad u luku. I zaista najbolji način promocije života uz more. Jedrenje je puno više od sporta i jedrenja. Prilika je za druženje, za razmjenu iskustava i uvijek je zanimljivo da u centru grada imamo ovako interesantnu regatu i manifestaciju. Jedriličarski klub 3. maj za sebe ima tradiciju dugu 35 godina. Naš osnovni posao je učiti djecu jedrenju i u tome smo jako uspješni. Svake godine jedno 30 djece obučimo i naučimo jedriti. Znači, to vam je kraj svake školske godine. Mi imamo školu jedrenja za djecu od 6 do 12, 13 godina, a uz to radimo i školu jedrenja za odrasle. Time nastoje djecu od malih nogu naviknuti na more i morske uvjete, a nautička regata za krstaše jedna je od tri koju svake godine organizira jedriličarski klub 3. maj. U sklopu Europskog tjedna sporta veslački klub Jadran Rijeka održao je dane otvorenih vrata s ciljem upoznavanja građana s veslačkim sportom i njegovim dobrobitima. Stoga isto koristimo priliku da krstimo tri naša nova čamca koja smo kupili, isto i neke dva nova, odnosno polovna čamca koje su čak kupili veterani, što znači da ljubav prema veslanju traje od malih nogu do starijih. I tako već punih 100 godina od osnutka kluba. No, osim starih iskusnih generacija, prilika se pruža i novima. Tako će ove jeseni započeti realizacija projekta koji uključuje 5 riječkih osnovnih škola. Na dobroj strani Ministarstva sporta i turizma, a to je približavanje veslanja građanima, odnosno djeci grada Rijeke, koji evo u 3 godine smo već drugi put dobili pokroviteljstvo i novčana sredstva za provođenje tog programa. Projekt će osigurati i novu opremu za veslače. Tada se nadamo da će sve više djece biti uključeno u sport, a inače naša županija je jedna od županija koja zaista najviše ulaže u sport i to nas jako veseli. Cijela ova realizacija naravno ne bi bila moguća bez marljivih i ustranih sportaša, ali i trenera koji ih prate cijelim putem. Znači, nama je sezona praktički cijele godine osim zime. Nama sad slijedi duga, teška zima za nas veslače, tad su najgori treninzi, najteži, najveći volumen treninga, a onda od proljeća kreću regate. Najbolje mi je kad idemo na regate, onda jedni i drugi smo u stresu i onda kasnije se svi veselimo s rezultatima i to mi je baš fora. Pa bit će malo težak, ali mislim da stvarno možeš uživati u njemu i bit će jako teško, ali moraš biti samo uporan. Na istom mjestu, na Delti, gdje se Riječina spaja s morem, Genus iščekuju nove generacije koje će imati priliku zasjeti u najtrofejnijem hrvatskom sportu, veslanju. Košarkaški klub Kvarner spreman je za početak nove sezone. Dva dana uoči prve utakmice članovi kluba i uprava organizirali su druženje s novinarima koji su predstavili ambiciozne planove. Uprava koja je došla prošle godine postavila si je četvrogodišnji cilj, znači prva godina stabilizacija u prvoj lizi, druga godina napad na Premier ligu, treća godina stabilizacija u Premier lizi i četvrta godina napad na četvrto mjesto. Kvarner u novu sezonu ulazi sa 7 novih igrača, redom iskusnih prvoligaša. Ove godine smatramo da smo napravili ekipu koja je objektivno bi trebala biti najjača i kojoj je sve ispod prvog mjesta neuspjeh. Ali znamo da neće biti lako, da moramo puno raditi, još se upoznati i sezona je duga, tako da to je to, ali plan je ulazak u Premier ligu. Najveću konkurenciju pri ulasku u Premier ligu predstavljaju Kaštela, Osijek, Gorica i Samobor. Ekipa se skupila prije mjesec i pol dana.
Već prošle godine smo rekli da ove godine nam je cilj ulazak u Premier ligu i treniramo i radimo za to i živimo svi za to i nadamo se da ćemo to ostvariti. Kvarner u novu sezonu kreće sutra. U dvorani Dino Lukarića na Kozali u 14:30 u utakmici prvog kola lige dočekuje Samobor kojeg predvodi nekadašnji reprezentativac Kruno Simon.